Gdzie je najbliża poczta? Gdzie je najbliża poczta? Gdzie je najbliża poczta? Trzeba posłać pismo. Trebam poslati pismo. Trebam poslati pismo. Koliko košta slanje ovo pismo? Koliko košta slanje ovo pismo? Koliko košta slanje ovo pismo? Pismo. Imate li marke? Imate li marke? Imate li marke? Kako ispuniti ovu adresu? Kako ispuniti ovu adresu? Kako ispuniti ovu adresu? Želim poslati preporučeno pismo. Želim poslati preporučeno pismo. Želim poslati preporučeno pismo. Kada će stići moj paket? Kada će stići moj paket? Kada će stići moj paket? Radno vrijeme pošte. Radno vrijeme pošte. Radno vrijeme pošte. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Riječnik, pismo, pisati, napisati, napisati pismo. Riječnik, pismo, pisati, napisati, napisati pismo. Riječnik, pošta, poštar, pošiljatelji, poštanski sandučić. Riječnik, pošta, poštar, pošiljatelji, poštanski sandučić. Gdje je najbliža pošta? Gdje je najbliža pošta? Gdje je najbliža pošta? Trebam poslati pismo. Trebam poslati pismo. Trebam poslati pismo. Koliko košta slanje ovo pismo? Koliko košta slanje ovo pismo? Pismo. Koliko košta slanje ovo pismo? Imate li marke? Imate li marke? Imate li marke?
Kako ispuniti ovu adresu? Kako ispuniti ovu adresu? Kako ispuniti ovu adresu? Želim poslati preporučeno pismo. Želim poslati preporučeno pismo. Želim poslati preporučeno pismo. Kada će stići moj paket? Kada će stići moj paket? Kada će stići moj paket? Radno vrijeme pošte. Radno vrijeme pošte. Radno vrijeme pošte. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Riječnik. Pismo. Pisati. Napisati. Napisati pismo. Riječnik. Pismo. Pisati. Napisati. Napisati pismo. Riječnik. Pošta. Poštar. Pošiljatelji. Poštanski sandučić. Riječnik. Pošta. Poštar. Pošiljatelji. Poštanski sandučić. Gdje je najbliža pošta? Gdje je najbliža pošta? Gdje je najbliža pošta? Trebam poslati pismo. Trebam poslati pismo. Trebam poslati pismo. Koliko košta slanje ovo pismo? Koliko košta slanje ovo pismo? Koliko košta slanje ovo pismo? Imate li marke? Imate li marke? Imate li marke? Kako ispuniti ovu adresu? Kako ispuniti ovu adresu? Kako ispuniti ovu adresu? Želim poslati preporučeno pismo. Želim poslati preporučeno pismo. Želim poslati preporučeno pismo. Kada će stići moj paket? Kada će stići moj paket? Kada će stići moj paket? Radno vrijeme pošte. Radno vrijeme pošte. Radno vrijeme pošte.
Molimo, napišite svoje ime ovdje. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Molimo, napišite svoje ime ovdje. Riječnik, pismo, pisati, napisati, napisati pismo. Riječnik, pismo, pisati, napisati, napisati pismo. Riječnik, pošta, poštar, pošiljatelji, poštanski sandučić. Riječnik, pošta, poštar, pošiljatelji, poštanski sandučić.